Vladić, pa kako je? Dobro, Retro hitove ponovno je ljetni povjetarac nosio osječkom promenadom. Neizostavni dio osječke ljetne noći je i glazba, a za koju je bila zaslužna udruga Volim gramofonske ploče. Nije bilo pretjerane vrućine niti komaraca, tako da je prva ovoljetna manifestacija privukla brojne Osječane. Ja svaki puta dođem? Da. Što vas ovdje privlači najviše? Pa ovo ljude, kad vidim odmah nekako drugačije se osjećam. Jel nešto tu kupite, možda naš? Da, pa smo gledali sir domaći. Porijeklom sam Slavonac, inače iz Zagreba. Jel, što kažete na osječku ljetnu noć? Iznenađen, oduševljen. Slučajno sam naišao u Osijek, jer sam tu u Bizovcu. Na smještaju. I tako. Jel, što vam se možda najviše do sad sviđa? Pa, podsjetile su me langošice na mladost. Moji su porijeklom iz Slavonije i to me oduševilo. Što vas ovdje privlači? Pogužo, uvijek sretneš nekog poznatog i okej je. Pa da. Što kažete na štandove, na glazbu? Ba, gledajte, nemam ja ništa protiv. Uvijek je isto svake godine više manje, ali nemam ništa protiv toga. Onaj dimlja kolač ili kak se zove, od Marta. Zašto dođete na ljetnu noć? Ajde da se malo prošetam. Što vam se najviše sviđa? Pa sve. Meni je sve dobro. Ja nemam nikakvih... Ljudi, zabava, događanja, pjesme, pošto je stare stvari, malo se sjetimo prošlosti toga, a ne samo nešto moderno, ono, da smo svi zatvoreni. Tako, evo, zbog takvih stvari najviše. Dođete svaki puta kad je osječka ljetna noć? Pa većinom da, ali imamo i događanja mi s plesom, inače i plešemo, ali evo, danas nema, inače, ali inače imamo i plesnjake, ali evo. Igrom slučaja danas nema organizirana, tako da mi svaku ovaj osječku ljetnu noć nešto imamo, neka događanja. Okej je, mogu reći okej je, a privlači me ljudi. Jer onak, rijetko kad bude onak da bude toliko ljudi kao što kad mi mama priča korzo kakav je nekad bio, onak kao idealna prilika vidjeti kako je to nekad bilo, onak da je hrpetina ljudi na istom mjestu. Super je, lijepo je. Što vas privlači na osječku ljetnu noć? Miris hrane, langošica. Osječku ljetnu noć i ovoga puta obogatili su lokalni obrtnici koji su na štandovima izložili svoje proizvode. Prodaja, kako su i očekivali, nije bila spektakularna, no zato je ova manifestacija odlična prilika da svoje proizvode predstave Osječanima te steknu vjerne kupce u budućnosti. Volim ovdje izlagati uz blizinu Drave, lijep je ugođaj. Kupe ljudi šta? Da. Imam vrlo raznovrsnu ponudu unikatnog nakita. Materijali su jako različiti, od drveta, kože, bojica, svašta nešto koristim, tako da je to ljudima zanimljivo. To mi imamo reći tu kod kuće, znači uvijek bude velika posjećenost, lijepo smo tu na lijepoj lokaciji. Evo, danas imamo sreće, znači lijepo je vrijeme, nije pala kiša, tako znači danas je stvarno lijep dan. Da li ljudi kupe sir kad su na osječku ljetnu noć? Pa je, kupi. Znači, dobra je prodaja, recimo meni, pogotovo u Osijeku. Znači, taj dio uvijek bude dobra prodaja, tu se ne mogu stvarno žaliti. Pa ljudi kupuju onako usput, vide, pa nezgodno je to sad nositi ovako u šetnji, jel? Ali dobra promocija. I nama lijepo ovako uživamo kad vidimo da ima puno ljudi na promenadi. Zato su poduži redovi ovoga puta bili ispred štandova koji prodaju gastronomske delicije, kraljica kojih je osječka langošica. Za nju mnogima nije bio problem čekati. Čekam na langošice, svejedno nemam šta radit, pa evo došli smo uzeti langošice ovak da neš pojedemo. Šetali smo se puno, pa evo sad ćemo pojesti nešto ovako usput. Jel voliš langošice, jel dođeš često ovdje kad je? Pa ne idem često baš kroz grada, ali eto, volim langošice jako, zato i dolazim. Isplati, kako ne, kad se mora se, ne? Volite langošice ovdje, posebno na osječkoj ljetnoj noći? Pa nije samo za mene, ima društvo je tu, šetaju tamo, a ja čekam. Volim da ima, da ljudi izađu na ulicu, naš lijepi grad, evo, to je super. Jel dugo čekate, se isplati čekat? Isplati se, kako da ne, da, nije dugo, nije strašno. U okviru osječke ljetne noći u prolazu Franje Krežme koncert su održali Klapa Zrinski i Vesela grupa, a maleni prostor ispred kipa poznatog skladatelja nije bio ni približno dovoljan da primi sve zaljubljenike u ovu vrstu glazbe. Prvo ovog
ovogodišnja ljetna noć u svoj program uvrstila je jedan sportski događaj. Višednevno otvoreno prvenstvo Hrvatske u uličnoj košarci, Hrvatski Pro 3x3 Tour, nastavljeno je naime i sinoć, a nastupila je ekipa koju su činili gradonačelnik Osijeka Ivan Radić, njegov zamjenik Dragan Vulin te direktor športskih objekata Robert Seligman.